Oko 300 migranata i izbjeglica, i to ranjive kategorije, žene i djeca, a koji su boravili u đačkom domu u Bihaću te improvizovanom šatorskom naselju, od danas su smješteni u novootvoreni prihvatni centar u krugu nekadašnje fabrike rashladnih aparata Bira. S druge strane, 100 migranata provelo je još jednu noć pod otvorenim nebom na graničnom prelazu Maljevac. Noć je protekla mirno, bez jednog incidenta. Već danas su trebali biti smješteni u prihvatni centar Bira, ali to se ipak neće desiti. Tamo za njih, kako su saopštili iz granične policije, mjesta nema. Prema našim procjenama ovdje nema nikakvih sigurnosnih elemenata zbog kojih se ne bi omogućilo odvijanje saobraćaja preko ovog međunarodnog graničnog prelaza. Također, prema informacijama kojim sada raspolažemo, ne postoji smještaj trenutno za ove ljude koji se nalaze iza nas, tako da ono što mi možemo raditi je održavati i dalje situaciju pod kontrolom sa ovim brojem službenika koji je prisutan ovdje. I evo, dakle, u ovom trenutku ono što mogu reći jeste da će ovakva situacija trajati i dalje. Iako su temperature iznad nule, vrijeme je i dalje hladno. 100 migranata lože vatre te se na taj način pokušavaju zagrijati. Neki od njih još uvijek pokušavaju prijeći granicu, ali bezuspješno. Zadnji put su pokušali prije 2 dana i od toga neće odustati sve dok ne uspiju. Prvenstveno sam došao zbog toga jer nemam primanja, inače sam sa područja Pešavara na granici prema Afganistanu, gdje je to već ako zna veoma opasno. Stalno se vode borbe i napadi Talibana. To uveliko utječe na čovjekovu psihu. Prije 3 godine sam napustio Pakistan i bio sam u Turskoj i drugdje i radio ponešto. Sada bih želio ići u Italiju da dobijem papire i studiram. Jedan od njih objašnjava loše iskustvo sa hrvatskim pograničnim vlastima. Iskustva su veoma loša jer kad nas uhvate, tuku nas, uništavaju na mobilne telefone, puštaju pse na nas, natrpaju ljude u automobile i neki ljudi povraćaju i ne mogu to podnijeti. Ogroman broj ljudi u jednom vozilu, a mi nismo teroristi, želimo naći posao i raditi. Inače, gotovo 150 migranata koji već 4. dan borave u šatorima na graničnom prelazu Maljevac, svjesni da će uskoro napustiti ovo područje, ne želeći iza sebe ostaviti nered, uzelo je kese za smeće i očistilo zelene površine. Pojedini su već sada sa ruksacima na leđima, čekajući da budu premješteni u neki od prihvatnih centara, međutim, za sada nema zvanične potvrde kada će migranti uz pomoć granične policije BiH i pripadnika MUP-a Unsko-sanskog kantona biti prebačeni u prihvatne centre.